Mi smo doživjeli u Zadru, idemo čuti od Sanja Jurišić. Sanja, što kažu Zadrani? Pogita. Kama na to je? Zapravo više nikog nije briga za kidanje živaca s obzirom da imamo broncu u džepu. Zadnje minute opet smo vikali ajmo Livi, ajmo Livi. To u Zadru izgleda otprilike ovako, čitav promet je stao, nema više na zadarskom adventu. Ljudi razbižali su se po kafićima i po cesti. Ne znam koliko vidite, ali veliki kartonski Livaković na traktoru voza se na poluotoku Zadarskom. Dakle, ljudi slave, vjerujem da će ovo potrajati do dugo, dugo u noć. Čućemo se sutra sa ljudima iz gradske uprave, rekli su da će se čuti sa stožerom u Kataru pa vidjet kada će organizirat Zadar ovdje doćet, vjerojatno u ponedjeljak ili A podrška vatrenima, pjesma i ples od jutra i u Dohi. Hrvatska se zastava zavjorila tradicionalno na tamošnjoj plaži. A svi navijači složni su bili osim u odličnoj atmosferi i u poruci za naše reprezentativce.